Grad Zaprešić raspisao natječaj za dodjelu potpora za poduzetnike početnike. Svečano otvorenje 47. izdanja Samoborskih glazbenih jeseni. Održana 19. Zaprešićka romobilijada. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti Televizije Zapad. Grad Zaprešić predstavio je na konferenciji za novinare natječaj za dodjelu potpora za poduzetnike početnike za 2022. godinu. Za ovu mjeru u gradskom proračunu osigurana su sredstva u iznosu od 400.000 kuna. Na konferenciji za medije održanoj u Zaprešiću od strane zamjenika gradonačelnika Alana Labusa, pomoćnika pročelnika Upravnog odbora za financije i gospodarski razvoj Marka Petrekovića i predsjednika odbora za gospodarski razvoj Marka Gabuda, predstavljen je natječaj za nove poduzetnike. Osobito mi zadovoljstvo u ime grada Zaprešića, u ime gradskog vijeća, u ime naših stručnih službi, najaviti jednu mjeru koja je više nego poželjna za mlade poduzetnike u našem gradu. Osigurano je u proračunu 400.000 kuna. To je mjera koja bi trebala pomoći nekome tko kreće se nekim start-upom možda u našem gradu i koji bi mu trebala olakšati ono inicijalno pokretanje poslovanja. Poticaji su za nove poduzetnike, nisu za mlade. Tako da je potpora za sve koji su krenuli u poduzetničke vode. Ovo je prvi puta da grad ima ovakvu izravnu mjeru poticanja poduzetništva i mislimo da je pogotovo i sad u ova vremena kad je svima teško i poslovati i imamo nekakve nove izazove, da će svima ova mjera dobro doći. Ona nije ne znam kako izdašna, ali je u skladu s nekakvim mogućnostima grada i mislimo da će biti dobra pomoć i nadamo se da će biti dobro prihvaćena od strane poduzetnika. Sam početak natječaja raspisan je s 26. rujnom, a otvoren je do iskorištenja svih sredstava. To znači da nije na neki način krajnji rok određen. Prijave se zaprimaju isključivo elektronskim putem na mail po.natjecaj@zapresic.hr i svi upiti se postavljaju putem tog maila. Natječajna dokumentacija će skupa sa pozivom na prijavom na poziv biti objavljena na stranicama grada u ponedjeljak 26. rujna. Pročelnik Petreković pojasnio je što se sve na natječaj može prijaviti, te koji uvjeti moraju biti ispunjeni kako bi se poduzetnici mogli prijaviti. Maksimalna moguća potpora koja se može dobiti 12.000 kuna, odnosno 75% troškova. Troškovi koji se mogu prijaviti, to će isto biti točno detaljno specificirano, ali evo kratko, od marketinških aktivnosti, opreme, alata, uredskog materijala, računalne opreme itd. Kao što je rekao kolega Gabut, riječ je o trgovačkim društvima i obrtima koji su otvoreni nakon 1. siječnja 2021. godine, što na neki način znači da su to nekakve nove firme. Što se tiče samih računa i troškova koji se mogu prijaviti, osim vrste, dokumentacija mora biti iz 2022. godine, što znači da predračuni, ako roba još nije nabavljena, su prihvatljivi u sklopu prijave, a ako je roba već nabavljena, onda mora biti nabavljena u 2022. godini, a ne u 2021. Prijave se obrađuju kako pristižu, pa se svi poduzetnici pozivaju da se što prije prijave na natječaj. Nadam se da će svi naši poduzetnici s područja grada vidjeti da je natječaj otvoren, jer sredstva koja su omogućena sigurno će biti prijava, želim reći. A pošto idemo metodom da ćemo prijave obrađivati kako stižu, evo, apeliram na sve da se što brže prijave. Više informacija vezanih za natječaj kao i potrebna dokumentacija za prijavu mogu se pronaći na stranicama grada Zaprešića. Svečano je otvoren Samobor festival i 47. Samoborska glazbena jesen. Ovaj grad ponovno je domaćin velikim zvijezdama klasične glazbe. Održano je svečano otvorenje 47. Samoborske glazbene jeseni, pri kojoj Samobor ugošćuje mlade zvijezde klasične glazbe iz cijelog svijeta. Sve je počelo koncertom jednog od trenutno najboljih i najtraženijih violončelista mlađeg naraštaja. 47 godina, to je veliki broj truda, napora i kontinuiteta. Dakle, stvarno naporno radimo da bi osmislili ovaj program. Nadamo se da je svake godine
sve bolji i atraktivniji, a mislim da smo na dobrom putu jer svake godine imamo sve više posjećenosti na našim koncertima. U sklopu festivala do 2. listopada bit će održano 15 koncerata, tradicionalno međunarodno natjecanje mladih glazbenih umjetnika Ferdo Livadić te 11. New Note. Njegujemo gostoprimstvo i sa velikom većinom, ako ne i sa svima, postajemo prijatelji i oni se rado odazivaju na svaki naš poziv, ne pitajući za honorar. Program donosi nastupe vrhunskih glazbenika iz Hrvatske i inozemstva. Počinju glazbene jeseni, izrazito smo ponosni na ovu kulturnu manifestaciju, a ove godine nikad bolji popis izvođača, impresivna imena i veselim se što Samobor organizira jednu takvu prekrasnu manifestaciju. Popularnost festivala i atraktivnost njegovih izvođača potvrdila je brojna publika koja je mlade glazbenike nagradila glasnim pljeskom, a tražio se i bis, ponovni izlazak na pozornicu. Sam Kijan u veselom se raspoloženju obratio publici usred koncerta, istaknuši da mu je iznimna čast sudjelovati na 47. Samoborskoj glazbenoj jeseni te u Samobor dovesti vrhunska imena. Za ovako velike i lijepe stvari smatram da svako treba barem tijekom godine naći jedan dan u godini za sebe, a ovo je prava prilika da jesen otvorimo Samoborskom glazbenom jeseni. Ovo je 47. po redu. Značaj Samoborskih glazbenih jeseni već niz godina prepoznaje i Zagrebačka županija, tako da putem programa javnih potreba u kulturi, za koje je ove godine osigurano u proračunu Zagrebačke županije 790.000 kuna, sufinancira se Samoborska glazbena jesen sa 160.000 kuna. Kijan Sultan and Friends, Petri Čeku na gitari, Aleksandra Šuklar na udareljkama, Cindy Mohamed na violi te Mark Buškov i Aleksej Stičkin na violinama izveli su djela koja potpisuju skladatelji De Falja, Casado, Granados, Piazzolla, Živković i Solima. U organizaciji Kluba Zapreščana organizirana je 19. romobilijada. Kao i svake godine, i ove je ona djeci pružila zabavu, smijeh i druženje. Tradicionalna zaprešička romobilijada ponovno je okupila desetine natjecatelja iz zaprešičkih dječjih vrtića te učenike od 1. do 4. razreda iz osnovnih škola Ljudevita Gaja i Antona Augustinčića koji su se natjecali po kategorijama. Pobjedio si? Da. Kakav je osjećaj? Konkurencija? Dobro. Dobri su bili dečki. Dugo voziš romobil već ili? Da. Ovaki trkački ili samo rekreativno? Ova dvoje. Ispred kluba Zaprešćan, nekadašnji gradonačelnik Zaprešića Vinko Morović uručio je pehare i medalje najuspješnijima. To je nama jedna tradicija koju uoči dana grada, a poklopila se i sa Europskom akcijom mobilnosti vezano za alternativne oblike bavljenja prijevozom, sportom, gdje što veći broj ljudi treba promijeniti određene navike, sve više se aktivno kretati, putovati pješice, biciklom, romobilom, vidjeli ste ovim najmanji. I to je na neki način za grad Zaprešić u okviru te akcije bila jako dobra prigoda, pa da me došao i gradonačelnik da nas sve lijepo pozdravi. Ja bi još samo par riječi vezano za one koji su to organizirali, to je naš klub Zaprešćan koji je sa svojim članovima po 19. puta ponovo pokazao da voli svoj grad, da želi da i najmanji imaju u tom gradu svoje aktivnosti koje služe i roditeljima na neki način kao oblik da ta djeca su naša budućnost. Ovaj put čestitam i svima koji su pobjedili, ali i svima onima koji nisu pobjedili. Jer ipak je to jedan sport, jedna manifestacija koja više služi za rekreaciju, a manje za jedan ozbiljno natjecanje.
Pored natjecateljskog dijela, ovime se djeci u tjednu mobilnosti poručuje da su romobili odlično prijevozno sredstvo, te se djecu podučava kako se njima pravilno kretati gradom, te kako je važno nositi kacigu. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje promjenjivo vrijeme s izmjenama sunčanih razdoblja i naoblake, a u drugom dijelu dana moguće su kraće lokalizirane padaline. U jutarnjim satima očekuje se magla, dok će se temperature kretati oko 10 stupnjeva. Najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Velike Gorice i Zaprešića dosezat će 18, te Krapine 17 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Doviđenja.